Danas interpretiramo Nazorovu pjesmu Zvonimirova lađa. Interpretirajući Nazorovu pjesmu, obrazložit ćemo domoljubnu alegoriju koja u njoj dominira. Baš me zanima hoćete li uspjeti samostalno dokučiti što lađa predstavlja. Pjesmu ćemo naravno povezati sa sadržajem iz povijesti i još puno toga zanimljivoga, stoga ostanite uz ovaj video zapis. Prvo ćemo pogledati sažeti dvominutni prikaz Zvonimirove vladavine iz TV kalendara. Uočite i zapišite iz tog kratkog filma po čemu je Zvonimir važan za hrvatsku povijest i u kojem se kontekstu njegovo ime vezuje za hrvatsku pismenost i književnost. U proučavanju povijesti srednjeg vijeka, razdoblja često zvanog i mračnim, teško je sa sigurnošću utvrditi godinu, a još teže i datum nekog događaja. Tako je i s krunidbom hrvatskog kralja Zvonimira. Pretpostavlja se da je okrunjen 8. ili 9. listopada 1074. ili 1075. u crkvi Svetog Petra na Solinskom polju. Opat Gebizon, izaslani glasovitog pape Grgura VII, kruni Zvonimira hrvatskim i dalmatinskim kraljem i predaje mu kraljevske znakove, krunu, žezlo i mač, te simbol vazalnog odnosa prema papi, papinsku zastavu. Taj odnos hrvatskog kralja s papom bio je jedan od najvažnijih političkih poteza hrvatskih vladara, jer je ojačao međunarodni položaj Hrvatske. Još za vladavine Petra Krešimira IV. Dimitar Zvonimir je kao ban upravljao sjevernim dijelovima Hrvatske. Stekavši zasluge pripajanjem dijelova Bizantske Dalmacije Hrvatskoj, Zvonimir je poslije Krešimirove smrti naslijedio hrvatsko prijestolje. Zvonimir je tada već imao respektabilan dvor, a služili su ga činovnici koji su nosili hrvatske nazive Vinotoč, Posteljnik, Sokolar, Psar, Volar, Dvornik, Vratar, Ščitonoš i drugi. U tom je razdoblju nastala Baščanska ploča, najstariji sačuvani hrvatskim glagoljskim pismom pisani spomenik. U tom napisu govori se o Zvonimiru u darivanju zemljišta Benediktinskom samostanu Svete Lucije u Drazi Baščanskoj i o gradnji Svete Lucije, a spominje se i naslov hrvatskog vladara na hrvatskom jeziku Kral i ime hrvatskog vladara Zvonimir. U to doba događaju se brojne društvene promjene, jača utjecaj i materijalni položaj crkve, počinje proces feudalizacije, a umjesto jake kraljevske vlasti, moć postupno prelazi u ruke pojedinih moćnih županskih obitelji. U vanjskoj politici Zvonimir je često ratovao s papinim saveznicima protiv Bizanta, Venecije i njemačkog cara Henrika IV. Danas su podijeljena mišljenja o Zvonimirovoj smrti. Jedni smatraju da je umro prirodnom smrću. No prema ljetopisu popa Dukljanina iz 15. stoljeća, Zvonimir je 1089. na saboru u Kninskom polju pozvao velikaše da pomognu bizantskom caru u obrani od Selđuka, ali ovi su se pobunili i navodno ubili svojega kralja. Sada ćemo poslušati pjesmu. Vladimir Nazor, Zvonimirova lađa. Još je tu. Na tvrdoj siki još te leži nasukana. 800 tominu ljeto što je mlate sa svih strana, što je lome i drmaju burni vali i oluje. Slomila se, prignula se, na pjesku je, ali još tu je. Pokraj Drača i Sasena, blizu Krfa pred Avlonom, borila se ona slavno i s Galijom i s Dromonom. Na njoj je 100 tragova udaraca i uvreda, na njoj je 100 znakova veljih slavlja i pobjeda. Konop zuji u vjetrini, kolanac sam gvozden bio, kad omeni svet, slobodan, kockasti se barjak vio. Škriplje krma, gdje si sada snažna ruko kormilara, čemu more, uvijek name tvoj se ljuti bijes obara. A utroba u mećavi noćno ječi, oh ta sika, dokad će da me drži u čeljusti od čelika. Sanja lijepim o zemljama, hole borce i galije, a vjetar joj krmu ruši, a talas je ubog bije i lađa se snažno trza. Zar da ovdje tužno gnijem, dignite me, neka džipnem, nek zaedrim morem tijem. 800 to ljeto teče, i sve vali lađu biju, i sve sikću munje žive, i jesenje kiše liju. Snažno o nju udaraju, vjetar, talas i oluje. Slomila se, prignula se, na pjesku je,
ali još tu je. Kao i uvijek, probajte sami izraziti mišljenje o pjesmi. Zašto vam se svidjela ili zašto nije, o čemu progovara, koje ideje iznosi itd. Jedan je mogući odgovor da alegorijskom slikom nasukane lađe koju biju vjetar i valovi, lirski subjekt progovara o svojem vremenu. Pa, idemo protumačiti tu alegoriju. Pokušajte sami protumačiti alegoriju služeći se ovim smjernicama. Možete generalno odgovoriti što lađa predstavlja, ali obratite pozornosti na specifičnosti i pojedine detalje koji su bitni za alegoriju u cijelosti. U ovoj pjesmi svakako potrebno istaknuti njezin povijesni kontekst. Pa probajte objasniti zašto je nadzor od svih hrvatskih vladara uzeo baš Zvonimira i u kakvom je položaju Hrvatska u vrijeme kada ova pjesma nastaje. Da biste mogli razumjeti treću strofu u potpunosti, pročitajte članak Dalmatinskog portala koji jako detaljno objašnjava povijesnu pozadinu borbi koje se tu spominju. Poveznicu vidite na zaslonu. I na kraju odradite jednu klasičnu stilsku analizu pjesme. Izdvojite stilske figure, vrstu strofe i stiha te opišite kompoziciju. Uzmite si vremena, pa kad ste gotovi, u nastavku ove video lekcije možete provjeriti svoje odgovore. Vjerojatno vam nije teško bilo odrediti da lađa simbolizira hrvatsku državu, državnost ili naciju. Što god da ste od toga naveli, niste pogriješili. Mislim, izravno se spominje kockasti barjak u petoj strofi, tako da tu nema neke posebne dileme što lađa predstavlja. Za vrijeme Zvonimira ta lađa državnosti bila je slobodna, plovila je morima, a sada je nasukana, nije slobodna, ali još je tu, još nije potonula i odupire se raznim nedaćama koje na nju nastrću u raznim oblicima nevremena. U tom kontekstu pojedine metafore podupiru osnovnu alegoriju. Tako je kormilar netko tko će biti na čelu Hrvatske, tko će snažnom rukom njome upravljati, ako ga nije bilo još od vremena kralja Zvonimira. Narod je zarobljen u takvoj jednoj nasukanoj i nesamostalnoj državi, a odrazom nezadovoljstva može se smatrati to što iz broda škriplje i ječi. Brojne metafore lošeg vremena predstavljaju pritisak kojemu je Hrvatska izložena cijelo vrijeme, koji je prijeti uništenjem, ali lađa odoljeva svim nasrtajima i ne da se uništiti. Možda nije u najboljem stanju i možda je i dalje nasukana, ali kako Nazor više puta ponavlja, još je tu, spremna je ponovno zaploviti. A i taj pjesak koji drži nije čvrst materijal koji bi lađu mogao dugo držati. Od svih narodnih vladara, Nazor je izabrao baš Zvonimira zato što je upravo on bio posljednji značajni hrvatski vladar narodne krvi. Pazite, nije bio i posljednji. Poslije Zvonimira na prijestolju je bio Stjepan II., posljednji Trpimirović, a posljednji hrvatski kralj narodne krvi bio je Petar Svačić. Ali, Zvonimir je posljednji koji je ostao upamćen kao veliki vladar. Osim toga, u Zvonimira se vezuje legenda o njegovoj navodnoj kletvi da poslije njega nećemo imati vladare svoje krvi. Mislim, ta legenda nije istinita, naravno, ali o tome više kasnije kada ćete za samostalan rad trebati pročitati ljetopis popa Dukljanina. Svejedno, u narodu i u kolektivnom sjećanju usikla se ta legenda kao i priča o Zvonimiru kao posljednjem narodnom vladaru koji se pamti, ili koji je barem vrijedan pamćenja, premda smo imali još dva narodna vladara i poslije njega. I eto, prošlo je više od 800 godina od njegove smrti, a Nazor stalno spominje koliko je vremena prošlo jer Hrvatska u tom trenutku nije samostalna, a postoji u narodu težnja da se oslobodimo stranog jarma i strane vladavine koji nas pritišću poput nevremena koje prijeti uništenjem. U tom trenutku kraj 19. početak 20. stoljeća. U trećoj strofi gotovo je da ni nemamo alegoriju, jer lađa koja se tu spominje predstavlja stvarne Zvonimirove lađe koje su se borile protiv Bizantinaca i Mlečana. Naime, Zvonimir je sudjelovao u ratu Normana iz Južne Italije protiv Bizanta i Venecije. Normana je predvodio Robert Guiscard koji je imao papinu podršku, a Zvonimir mu je kao papin saveznik u pomoć poslao odred svojih lađa koje su ratovale kod Drača i kod Krfa. Kod Drača, blizu sa Sena i pred Avlonom, kako govori Nazor, normansko-hrvatska mornarica zapravo je izgubila,
ali su Normani pobjedili na kopnu. Kod Krfa je, s druge strane, prema izvorima ostvarena neupitna i velika pobjeda nad Mlečanima. Ali možemo reći kako Nazor tu naglašava i pobjede i poraze, isto kao što u sljedećoj strofi naglašava i udarce i uvrede, ali isto tako i slavlje i pobjede. I poraze i pobjede sastavni su dio života, a eto, Hrvatska država s ponosom ustraje i u porazima i u nevaljama. No, osim što se u toj trećoj strofi spominju konkretni povijesni događaji u kojima su se borile stvarne Zvonimirove lađe, rekao bih da ovdje je bitno i to da se Hrvatska u to vrijeme ravnopravno borila s moćnim svjetskim silama, Venecijom i Bizantom. Uglavnom, bitni su motivi slavne prošlosti koji bi trebali inspirirati Hrvate u tmurnoj, olujnoj sadašnjosti. Dakle, da zaključimo povijesnu analizu pjesme. Nazor slikama iz prošlosti, prikazom pobjedonosne samostalnosti, ali i prikazom tmurne sadašnjosti u kojoj je Hrvatska nasukana i pod udarom Oluja, želi poetizirati tada aktualno političko pitanje hrvatske samostalnosti. Glede same stilske analize, ovdje su izdvojene samo neke stilske figure iz pjesme, a mogli ste ih izdvojiti još i više. Mnoge od ovih stilskih figura, naravno, podupiru središnju alegoriju lađe kao hrvatske države. Pa tako metafore lošeg vremena po njoj mlate, lome, drmaju. Lađa je naravno i personificirana, a umjesto nje u obliku sinekdohe progovaraju i njezini dijelovi. Ovo su još neke stilske figure, a strofu iz tih vjerujem da je bilo najlakše odrediti. Sigurno ste bili uočili i zaokruženost kompozicije, jer se motivi valova i oluje koji udaraju u polomljenu lađu, nasukanu na pjesku, ponavljaju i na kraju. A lađa je još tu. Ne da se. Za kraj ponovimo još jednom ključna obilježja pjesme. Vrstovno bi se pjesma mogla možda i drugačije odrediti, ali ipak iz nje isijava jedna snažna domoljubna poruka. Lađa predstavlja Hrvatsku državu, a pojedini simboli, motivi, pjesničke slike samo upotpunjuju središnju alegoriju pjesme. Da biste provjerili svoja znanja, poslušajte pjesmu benda D. Obala Hrvatski kraljevi. Radi se o još jednoj Nazorovoj pjesmi, štoviše naslovnoj pjesmi istoimene zbirke u kojoj je i pjesma Zvonimirova lađa. D. Obala je, uz pratnju glumca Borisa Dvornika, uglazbila samo dio te pjesme, a vi probajte samostalno analizirati makar samo taj segment i usporedite tu pjesmu sa Zvonimirovom lađom. Na ovoj poveznici možete pronaći ulomak hrvatske redakcije ljetopisa Popa Dukljanina o kralju Zvonimiru. Tu je zapisana ona poznata legenda o njegovoj pogibiji i o tome kako je prokleo Hrvate. Pročitajte taj kraći tekst i nastavite ga kritički analizirati. Već iz samog teksta možete zaključiti koliko je ovaj tekst vjerodostojan i uvjerljiv, pa to i dokažite. Ali u vašoj analizi možete se služiti i drugim izvorima, recimo dokumentarnom serijom Hrvatski kraljevi koju možete pronaći i na YouTube-u. Ukratko, pročitajte tekst i slijedite smjernice za analizu na ovom slajdu. To je to za danas. Hvala na pozornosti i vidimo se opet uskoro. Pozdrav!